Hvala. Za sam kraj emisije slušam još jednom orkestar Miroslava Đunisijevića, male trubače na velikim instrumentima. Ovde je kraj još jednog jutarnjeg programa. Uživajte u danima vikenda, naravno. Sve najbolje, nekoliko ideja smo vam dali kako da ga provedete. Nakon ovog petka dolaze sunčani dani i evo možda ova pesma može da ih najavi. Prijatno. We'll be right back.